25. studenog 1699. Prošlo je 6 mjeseci od kako je Antilup napustio Bristol u Engleskoj. Putovanje je do sada bilo u redu. Kada završi, skrasit ću se i živjeti s mojom ženom i djecom, s mojom obitelji. Gulliver je brodski liječnik. Koliko je puta plovio na brodu? Od djetinjstva je vjerovao da će jednom u budućnosti otići na putovanje, da mu je to sudbina. Htio je putovati, to je i učinio, no ipak nedostaje mu obitelj. Ali te noći iznenadna oluja je pogodila Antilup. Drži se, budi jak, drž se! Ta oluja bila je samo početak Gulliverovog, tajnovitog i čudnog putovanja. Spašen sam! Živ sam. Što se događa? A gdje su ostali mornari? Što mi se dogodilo? Ne mogu se pomaknuti. Ovo je nemoguće. Hajde probudi se, ovo je san. Napad! U redu, neću ništa učiniti. Ne želim vam nauditi. Prekinite. Prekinite napad! Ovo nije san. Što mi se to dogodilo? Mjesto na koje je voda odnijela Gullivera je vrlo tajnovita zemlja, zvana Liliputanija. Gulliver je iznenađen, sve se doima nestvarnim, no isto tako ljudi Liliputanije nikada nisu vidjeli tako divovskog čovjeka poput njega. Zbog toga što nikada nisu vidjeli tako veliku osobu, kada je Gulliver stigao u njihov glavni grad Milendo, čitava zemlja je ostala zbunjena. Ljudi su požurili vidjeti Gullivera. Svi su se naguravali i nastala je velika gužva. Gulliver je bio zatočen u starom hramu koji tada nije bio korišten, a noge su mu bile vezane lancima. Uz preuveličanu svečanost, kralj Liliputanije pojavio se na vrhu, a za njim su stigli admiral, ministar financija i ministar obrane. Dakle, ovo je čudovište koje je doplivalo na obalu Liliputanije. Da, ne znam je li pao s neba ili je iznikao iz zemlje.
Ne možemo znati što će učiniti, zato ne preporučam da mu se približavate. Oprostite, jeste li vi kralj, vaše veličanstvo? Moje ime je Gulliver i bio sam na brodu po imenu Antilop. Plovio sam kao brodski liječnik. O, zoveš se Gulliver. On je pristojan unatoč svom izgledu. Ne, vaše veličanstvo, nemojte se previše opustiti. Moramo ga pažljivo provjeriti. Činite što hoćete. Da, vaše veličanstvo. Uz naređenje kralja provjerit ću njegove stvari. Pažljivo pratite moje upute. Slobodno pregledajte, ništa neću skrivati. Izvolite. Onda odmah izvadi sve što imaš u svojim džepovima. Kakav je to zvuk? Je li to živo stvorenje? Ne, sigurno je netko unutra. To je džepni sat. Džepni sat? Da, on mi pokazuje koliko je sati kad odem negdje ili kad nešto radim. O, mora da je važna osoba. Ministar financija će se dobro pobrinuti za njega. Da, vaše veličanstvo. A kakav je ovo komad željeza? To je i pištolj. Malo je glasan, ali molim vas, nemojte se iznenaditi. Da, sad ćete čuti. Mene, admirala, se ne može tek tako lako uplašiti. Pažnja! O moj Bože! Stvarno, svi su se uplašili pištolja. Ustanovili su kako je opasan i odnijeli ga na sigurno mjesto. Ostavi me, samo sam se htio zabaviti. Nepristojno je ispaliti strijelu bez dopuštenja, razumiješ? Učini što želiš s tim čovjekom. Sigurni ste u to što ste rekli? Ne, ostavi me. Neću ti oprostiti ako to još jednom ponoviš. A sada možeš ići. Ajde, idi. Kralj je bio zadovoljan Gulliverovom velikodušnošću i odlučio je prirediti veliku zabavu njemu u čast. Stvarno prekrasna zabava. Kako ste vi? Odlično. U vaše zdravlje. O, Aha, gledajte ovo. Jadni mi, kakva katastrofa. Ako nastavi ovako jesti, nećemo se moći vratiti doma. Kako su prolazili dani, Liliputi su bili u društvu Gullivera. Njihova djeca su se igrala s njim, a Gulliver im je pričao svoje doživljaje. Kralj je odlučio ukazati Gulliveru posebnu počast. Ubrzo su ga posjetili kralj, admiral, ministar obrane i ministar financija. Obratit ću vam se riječima kralja. Njegove riječi su prilično izravne. Pošto je vaše današnje ponašanje bilo dobro, dozvolit će vam da idete gdje god želite. To bi moglo značiti nevolje. Eto, poštivajući zakon Liliputanije, moraš se zakleti na naš način. A to znači? Lako je, učini kako ti kažem. Primi svoju desnu nogu ljevom rukom. Stavi srednji prst desne ruke na vrh glave. Zatim stavi palac u uho. Iz dubine duše, kunem se na odanost kralju. Obećajem da ću poštivati pravila Liliputanaca. I tako Gulliver je dobio slobodu. Zdravo, dobar dan. Kako lijepi grad.
Bilo mu je lijepo slobodno šetati, ali čitavo vrijeme je bio zabrinut. Bojao sam da nestane na nekoga, ali toga dana se doimao vrlo sretan. Nakon 2 tjedna, A što se dogodilo tako rano ujutro? Pa došao sam te zamoliti za uslugu. Uslugu? Iskreno govoreći, koliko mi znamo, na ovom svijetu postoje samo naša kraljevina Liliputanija i kraljevina Blefsku. Preko oceana, no te dvije zemlje su nažalost u ratu već 36 mjeseci. To je razlog zašto ratuju 36 mjeseci. Nama je to važnije od naših života, a razlog sukoba jest jede li se jaje odozgo ili odozgo. A, da, Da, za nas, nama je to važnije od naših života. mislim... U Liliputaniji običaj jesti jaje odozgo, ali mnogi ljudi su pobjegli u kraljevinu Blefsku i počeli koristiti njihov način. Taj Blefski priprema veliku količinu ratnih brodova i priprema napad na nas. Razumiješ? Dakle, gospodine Gullivere, možeš li zaustaviti napad Blefskija? Molim vas. I u kraljevo ime, stvarno vas molim. Razumijem, ako je to kraljeva želja, učinit će, jer on bio ljubazan prema meni. uskoro im je Gulliver rekao da pripreme uže sa 50 kuka i krenuo je sam prema kraljevini Blefski. Što? Pošto se Gulliver iznenada pojavio, u luci Blefski zavladala je panika. Brzo, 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 pucaj u njega! Daj, brzo, pucaj u njega! Jako napad! Vojnike kraljevine Blefski zbunila je Gulliverova vješta strategija. Molim vas, pogledajte ovo. To je učinio gospodin Gulliver. Uhvatio je toliko mnogo neprijateljskih ratnih brodova. Ma kako li se samo usudio poći bez kapetana flote ili mene, svojeg admirala? Vratio sam se, vaše veličanstvo. Da, sada je Liliputanija sigurna na neko vrijeme. U čast tvom doprinosu dajem ti najveći plemički naslov. Usput, gospodine Gulliver, ako je moguće, možete li nam donijeti sve ratne brodove kraljevine Blefski? Što? Sve ratne brodove? Da, tako će kraljevina Blefski biti u mojoj šaci i onda neće biti riječi o tome na koji način treba jesti jaja. Žao mi, ali Blefski onako više nemaju sredstava za rat. Ako ih ostavite na miru, više vas neće napasti. Zašto ne pokušate pregovarati s njima? To je nepristojno. Želiš li reći da ne možeš izvršiti kraljevu želju? Zašto si tako nezahvalan? Oprostite. Njegove namjere bile su zaustaviti rat, ali umjesto toga je još jače potaknuo kraljevu želju za ratom. Ministre, molim te, reci mi, zašto ljudi postanu toliko sebični i ambiciozni kada dođu na vrh? Ne znam kako bih odgovorio. Nadam se da nisi pokvario kraljevo raspoloženje. Brzo, palača gori, brzo! Palača gori s mjesta! Što si rekao? U pomoć! Dajte, pomozite gori! U pomoć, brzo, brzo! Pomoć, brzo! Pomoć! Kasniš, s mjesta ugasi požar!
Razumijem. Upomoć, molim vas, upomoć. Hitno, molim vas. Vode, brže, daj mi vode. Osjetio sam se jednog boljeg izlaza. Gulliverova ideja o gašenju vatre je uspjela, ali... Gasiti vatru time, to je tako strašno. Više ne možemo živjeti ovdje. Učinio je dobru stvar, ali ovog puta razljutio je kraljicu. To je preokrutno. Ne, kraljica je jako ljuta. Ne samo to, već je jučer odbio kraljičinu ponudu. A prema mom mišljenju, draga gospodo, to je neoprostivo. Glasine kažu da je u nekoj tajnoj zavjeri sa kraljevstvom Blefske. Možda nas planira napasti s njima. Što mi znamo? Kako bilo, taj stranac, taj Gulliver je grozan. Ministar financija i admiral nisu imali dobro mišljenje o Gulliveru. Optuživali su ga za razna nedjela. Svoje stavove su iznijeli i kralju. Ako Gulliver surađuje s kraljevinom Blefski, sigurno ćemo biti poraženi. Ali gospodin Gulliver je pošten osoba i to svi vi znate. Nikada on to ne bi učinio. Ministre, ako ćete ga braniti, bit ćete osumnjičeni zajedno sa njim. To je... Što? Pokušao sam te obraniti, ali nisam ih mogao uvjeriti. Planiraju me ubiti. Nevolja je ako surađuješ sa neprijateljem. Onda ćemo radije... Oprosti mi. Mislim da trebaš napustiti kraljevstvo i to što prije. Što prije je moguće. Razumijem. To je, čini se, jedini izlaz. Hvala ti, ministre. Čuvaj se, Gulliveru. Ne znam zbog čega, ali nekako sam postao prijetnja ovoj zemlji. Gulliver je čuo od ministra obrane da postoje ljudi koji su pobjegli iz Liliputanije, pa je odlučio zatražiti pomoć od kraljevine Blefski. Nisam u položaju da vas molim za pomoć, ali nemam se kome drugome obratiti. Morate me razumjeti, molim vas. Ako je tako, ne možemo te samo tako odbiti. Dobrodošli, doktore Gulliver. Sada ćemo držati zabavu dobrodošlice. Da, vaše veličanstvo. Kralj ga je primio i kao da je zaboravio na događaj s brodovima, no to je učinio jer je želio iskoristiti Gullivera. Ako ga dobro iskoristim, lako ću pobijediti Liliputaniju. Gulliver je doznao za kraljev plan i još jednom se razočarao. I kralj Blefski želi iskoristiti moju snagu. Joj, ne razumijem zašto. To je... Ma to je... Vaše veličanstvo, mnogo vam hvala na vaše pomoći. Ne mogu vam više smetati. Na svu sreću pronašao sam brod i htio bi se njime vratiti u Bristol. Morate me razumjeti. Zar se vraćaš kući? To je žalosno. Svi ćete mi nedostajati. Propustili ste priliku. Da, ali bolje je da ode na neko nama nepoznato mjesto nego da se vrati u Liliputaniju. To je sigurnije, ipak. Gulliver je veslao danima. Prošlo je mnogo vremena. Što je ono? Spašen sam. I tako je završilo Gulliverovo čudnovato putovanje.
Ne mogu vjerovati. Tako su lijepi. Na ovom svijetu za cijelo postoji još mnogo nepoznatih zemalja. Nedostaje mi moja obitelj, ali lijepo je upoznavati nove zemlje. 2 mjeseca nakon što se vratio u svoj grad Bristol, Gulliver je ponovno otišao na put.